Nekad prepuna, danas bez i jednog automobila. Ovako izgleda putnička obala u Rijeci, od kada je trajno ukinuta mogućnost parkiranja vozila. Ovaj je atraktivni obalni prostor sada otvoren građanima i posjetiteljima za nesmetano korištenje. Normalno da sam zadovoljan, tu obalu je trebalo, to nije nikad trebalo ni biti parkiralište. Sad se nude druge mogućnosti i trebalo je to isprazniti. Imamo ovdje novih 600 mjesta, nekome će biti 500 metara dalje, ali to je to. Moramo ići napravo. Odlično je ako će se to koristiti kao kamen temeljac za davanje rive gradu, odnosno da se ispod Adamićeve sagradi tunel. Kako bismo napokon imali kao i svi naši jadranski gradovi pravu rivu kojom se možemo napokon ponositi. Pozdravljam to sigurno, mislim da je ovoga dosta tu previše prometa oko rive i oko tog cijelog dijela, tako da mislim da bi događanja trebalo biti čim više uz more, pa bi možda i Rijeka drugačiju vizuru poprimila. Iako je putnička obala oslobođena od automobila, parkiralište Riva Boduli uz riječku tržnicu ostaje otvoreno još godinu dana. Dio kolosijeka putničke obale razdvojen je na dva dijela. Jedan dio je kuda će prolaziti i automobili koji idu prema Riva Boduli i kuda prolazi vlak, a drugi dio je jedan koridor za dostavu i na Botel i na Karolinu sutra, tako da imamo, možemo reći, dva prolaza. Za ovaj će prostor Lučka uprava Rijeka zajedno sa turističkom zajednicom grada Rijeke ubrzo definirati komercijalne sadržaje za građanstvo koji će biti aktivni tijekom cijele godine. Svi veliki projekti Lučke uprave Rijeka bliže se kraju, ističe ravnatelj Vukorepa. Produbljenje na Brajdici završava u drugoj polovici ovog mjeseca. Znamo da smo išli sa 11,5 metara, 130 metara na 16,5, tako da više brod neće sa prvom biti privezan na bovu. Nadalje, CEF projekt Bazen Rijeka završava u 9. mjesecu. Radovi na Zagrebačkoj obali u punom su zamahu. Ovaj vikend dolazi prva mehanizacija skladišna s brodom. Sljedeći brod će biti negdje 15.8. a do kraja godine, mislim 9. kroz 10. mjesec, i skladišni mostovi. Stalno se upošljavaju novi zaposlenici u Rijeka Getoju. U planu je osvjetljenje cijelog područja, odnosno svih gatova. Tako da ćemo spojiti od točke bunkera po gatovima do Mola Longa. Znamo da smo prije cirka godinu i po dvije realizirali jedan projekt LED rasvjete na samo lukove. Tako da ovaj prostor mora svijetliti. On je danas dosta mračan. Na ovom će prostoru uskoro niknuti i velika marina. Znamo da uskoro počinju građevinski radovi, znamo da koncesionar ima već nekoliko ponuda i one se u svakom slučaju razmatraju, tako da vrlo skoro će početi građevinski radovi. Znači, jedna prekrasna velika marina, s jedne, s lijeve i desne strane dva velika kontejnerska terminala. Cesta, nadamo se da će vrlo brzo biti gotova i dokumentacija za produžetak ceste D603 spajanje na rivu. Imat ćemo prsten oko grada Rijeke i neće više biti ovakvi gužvi kao što ih imamo danas, zaključuje ravnatelj Lučke uprave Rijeka Denis Vukorepa.